Mi smo dovoljno informisani da je Božić povezan sa jedinstvenom i nadprirodnom rođen Isusa Krista. Radi našeg potpunijeg razumijevanja, vrijedilo bi da podsjećamo porijekla i toga događaja bez koji ne bismo razumjeli cijelu istinu i svrhu njegov dolaska na ovaj svijet. Na početku, Bog je stvorio nebo i zemlju i sve što postoji. Nakon svakog dana stvaranja, Bogu se svidjelo ono što je napravio i rekao je da je to dobro. Zbog toga, kada posmatramo vrhove Prenja, Boračko jezero, lijepu zelenkastu boju Neretve, sviđa nam se, jer je i Bog rekao da je dobro kad je stvorio. Zadnji dan stvorio je čovjeka po njegovoj slici. Stvorio ga iz ljubavi da ima s njim prijateljstvo i zajedništvo i da djeluje svoju slavu sa njim. Također mu je dao volju da iz ljubavi i vjere izabere da posluša njegovu zapovjed. Čovjek je naime izabrao da sluša obmanjivača, čije je ime otac laži, koji dan danas drži po svoju laž mnogo ljudi. Ovim se činom čovjek pobunio i pao je u grijeh, te je bio prognan iz Božje prisutnosti. Svo zlo i svako prokletstvo je počeo konzumirati svijet i čovjeka koji su izvorno bili stvoreni dobri. Zlo se toliko širilo da je Bog osjećao odvratnost prema čovjeku i odlučio da ga istrijebi sa lica zemlje. Ali i u tome je dao šansu da se pokaju i da se spase od nadolazećeg potopa. Nakon toga je dao zavjet da neće više potopiti zemlju, ali su se ljudi u svojoj pobuni ponovo odrekli i zaboravili Boga. Njihova je arogancija išla dotle da su htjeli izgraditi veliko i slavno ime za sebe. Božji se gnjev tad isplamsao, te pomiješao im je jezike i odredio granice u cilju da ga oni traže. Kroz svo vrijeme Bog nikad nije odustao od svog plana da spasi čovjeka. Na razne načine nam je govorio, kroz njegov zakon i proroke, te u određeno vrijeme preko Sina, spasitelja svijeta. Specifično, Božić govori o njegovom rođenju kroz djevicu, djelo Božjeg duha, a ne volje čovjeka. Postavljen u jaslici u štali, što je pretkazano stoljećama prije kroz usta proroka i ispunjeno u pravo vrijeme. Izabran od Boga i najavljen od anđela kao spasitelj svijeta. Obožavan od pastira i učenjaka. Slavljen od anđeoske vojske na nebesima. Imenovan, savjetnik divni, Bog silni, otac vješni, princ mira, vješni kralj i na čijim ramenima stoji Božje vječno kraljevstvo. Emanuel, što znači Bog s nama. Iz ovog razloga dijelim sa vama ovu poruku u nadi da će se slegnuti i dati plodove u vašim srcima. Dok živimo u ovom svijetu, pun konfuzija, dilema i nesigurnosti, svakaki religiozni alternativa, raznih teorija u našem porijeklu i postojanju, ja sam uvjeren da svako dolazi od jedne tačke kad najdublje pitanje srca je šta je istina. Ako si danas jedan od oni koji si nekad postavio ovo pitanje, na pravom si mjestu da dobiješ odgovor. Šta je istina? Tačno je ovo pitanje bilo koje prema istoriju jedan od najmoćnijih ljudi, guverner Rimskog carstva Poncije Pilat postavio, kada mu je Isus u 33. godini predan da ga pogubi najstrašnijom smrću koju je historija spoznala. U velikoj dilemi, izazvanoj od klicanja naroda da ga osudi i činjenice
da on sam nije mogao u njegu naći ni jednu krivnju, pozvao ga je u njegovo pretoriji da ga ispituje. Evo kako je završio razgovor između njih nakon što mu je Isus objasnio da njegov kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Dakle, ti si kralj? Pitao ga je Pilat. Ti kažeš da sam kralj, odgovorio je Isus. To je istina. Ja sam za to i rođen, da dokažem istinu. Zato sam i došao na ovaj svijet. Svako koji je na strani istine sluša moj glas. A šta je istina? Pitao ga je Pilat. Dragi prijatelji, Bogu pripada zemlja i sve što je u njoj. Svijet i njeni stanovnici. On nas je stvorio, a ne mi sami. To znači da se odgovori i istina nalaze u njemu, ne u nama. A šta je istina? Od početka otkrivenja Božje riječi, dva najveća neprijatelja istine su laž i vanjske, površne stvari koje vode u licemjerje i falsifikuje je. Isus je razotkrio i ukorio obje. On je kriticirao vjerske vođe koji su se bavili detaljima, a ostavili sa strane najvažnije u Božjem zakonu. On im je rekao, teško vama koji prepuštate najvažnije u zakonu, sud, pravednost, milosrđe i vjeru. Zbog toga stojim ovdje pred vama radi ovih razloga, da ne ostajemo u laži i također imam odgovornost da vam objavim ono što je najvažnije, koje je teško meni ako bi zanemario. Naravno da nikome nije drago slušati o sudu. Nije to ugodna tema za čovjeka. Međutim, svaki od nas je uvjeren da je sud pravedan i potreban. Prije svega, jer život je nepravedan i izgleda da zli ne pate ni budu kažnjeni za to što čine. Ali i dalje, u dubinu srca mi se slažemo da se nepravda treba kazniti i pravednost uspostaviti. Svugdje mi čujemo klicanj, gdje je pravednost, gdje je pravednost? Drugi i važniji razlog je Božja pravednost. Jer kad on ne bi kaznao nepravdu, ne bi bio pravedan i dobar Bog. Zbog toga Bog postavio dan u koji će suditi čitavom svijetu po pravdi preko čovjeka, koga je odredio i pred svima potvrdio uskrsnuvši ga od mrtvih. Bez obzira na našu percepciju Boga, vjerujem da bismo se svi složili da su u svojoj svetosti Bog ne može imati zajednicu s grijehom. Nažalost, grijeh se ne shvata ozbiljno od ljudi i često se smatra još jednim religjskim terminom. Ali prijatelji, grijeh je učinio da čovjek bude prognan iz Božje prisutnosti. Grijeh je učinio da sram ulazi u njega. Grijeh izaziva ljudi da okrivljuju jedni druge. Da brat toliko mrzi brata da ga ubije. Grijeh je učinio da čovjek izgubi mir s Bogom i da ne postoji mir među ljudima. Grijeh uništava odnose u svakom polju, u porodicu, društvu, među narode i cijelog svijeta. Grijeh je učinio da čovjek izgubi sposobnost da čini dobro prema Božju standardom. Grijeh je izazvao duhovnu smrt čovjeka i rasplasmao Božji gnjev da ga zauvijek progna iz njegove prisutnosti. Mi imamo jedan problem, a to je da smo skloni da mislimo da svi osim nas zaslužuju sud. Također smo eksperti da nađemo izgovore za sebe, te kad druge otkrivljujemo, opravdamo sebe. Jeste li nekad slušali kako ljudi govore? Bože, zašto ne skloniš zle ljude sa svijeta, da ostanu samo dobri?
Kažem vam, kad bi to Bog učinio, bojim se da niko od nas ne bi bio danas ovdje. Dozvolite da vam kažem jednu kategorično, apsolutnu istinu. Bog vas nikad neće proglasiti krivim za nešto što niste odgovorni, za nešto što niste učinili. Dozvolite da još jednom ponovim. Bog vas nikad neće proglasiti krivim za nešto što niste odgovorni, za nešto što niste učinili. Ali, ako vam savjet svjedoči suprotno, te ozbiljno razmišljate o tom danu, to je početak spoznanje istine. Danas Bog želi da vam javi najradosniju vijest. Bog je velikodušan i njegova milost nema kraja. Upravo je to što je anđelo javio običnim ljudima kad se Isus rodio u toj štali. Donosim radosnu vijest o velikom veselju za sav narod. Danas se za vas rodio Spasitelj. On će oprostiti grijeh njegova naroda. On je spreman da odmah danas oprosti grijeh svakog čovjeka kojeg je stvorio u njegovoj slici. Nije više potrebno da grijeh zarobljava čovjeka te da izobliči njegovu sliku svakim danom sve više. Te kazna što je pripala nama, pala je nad njim. Te već se danas možemo proglasiti pravednim pred nebeskim sucem. Ali, po kojem osnovu on prašta i pokazuje svoju milost? Ponuđeno nam je nekoliko izbora, ali samo jedan od njih čini istinim oprost grijeha u našem životu. Prvo, mi možemo biti pasivni i zanemariti istinu, te očekivati sudbinu na kraju. Isto su učinili ljudi u vrijeme pravednog Noa, kad ih je zvao da se spasi od suda na dolazećeg potopa. Oni su se rugali i ismijavili ga. I činjenica je da samo 8 osoba spasilo. Drugo, mi možemo pokušati da našim snagama biti religiozni, pedantni u ispunjavanju normi koje kultura i tradicija i ljudske sisteme stvaraju. Živimo jedan moralan život pretvarajući se da je dovoljna da se svidimo Bogu. Ovo u nama stvara ponos, sampravednost i hvalisanje. A opet nam savjest dokazuje da nema istine transformacije unutra naš i promjene. Isus nam je predkazao jednu poredbu. 2 čovjeka došli u hram da se pomole. Jedan je bio farizej, drugi carinik. Farizej predstavlja sam pravedan čovjek i on koji je ponosan i stvori hvalisanje u njega, a carinik predstavlja grešnika. Farizej se uspravan ovako u sebi molio. Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, gražebljivci, nepravednici, preljubnici ili kao ovaj carinik. Postim 2 put u sedmicu, dajem 10% od svega što steknem. A carinik, stojeći izdaleka, ne usudi si ni oči podignuti k nebu, nego se udaraše u prsa govoreći, Bože, milostiv budi mene grešniku. Kažem vam, ovaj siđe pravedan kući svojej, a ne onaj prvi. Svako ko uzvisuje, bit će ponižen, a koji se ponizuje, bit će uzvišen. U trenutku kada čovjek stiže u ovu tačku poniznosti i priznaje da je grešnik i potrebno mu je obraćenje, jer Spasitelj nije došao da poziva na obraćenje pravednike, nego grešnike.
I kada dolazi prazni ruku pred Bogom, upravo je to moment kad se on ponovo vraća u kuću njegovog stvoritelja. Od bivanja izgubljen postaje pronađen, od bivanja zarobljen oslobođen, od bivanja tužan i nesretan sretan, od bivanja neoprošten sad oprošten. I svi grijesi su izbrišeni. Otkrivljen, proglašen pravednim, od laži je oslobođen istinom, od smrti u život, od suda na vječnog života, iz tame prelazi u svjetlost. Zbog toga Božji čovjek prorokuje za dolazak Isusa. Narod koji je hodao u tami vidio je veliko svjetlo. I Isus to potvrdi rekavši: ja sam svjetlo svijeta. Kome slijedi, neće hodati u tami, nego će imati svjetlost života. Ovo je jedini način koji može naše grijesi biti oprošteni i da proglašimo pravednima. Njegova je milost i ljubav koji nas oprašta i čini nas pravednima. Jer milošću ste spašeni po vjeri i to ne po sebi, već je to Božji dar. Ne po djelima da se ko ne bi hvalisao. Nikoga ne zaslužuje spasenje, već je to Božji dar i po vjeru ovaj dar može biti tvoja danas. Ljudi su pitali Isusa: šta nam je činiti da bismo radili djela Božja? On odgovori: djelo je Božje da vjerujete u onoga koji je on poslao. Bog se na dostojanstvo i samilosno ophodi prema čovjeku koji je stvorio u slici svoj. Nikad ga neće natjerati protiv njegove volje, ali on pruža svoju ruku čovjeku da ga spasi, znajući da čovjek sam ne može učiniti ništa u vezi sa svojom grešnom stanjom. On želi nas izbaviti od smrti koju smo naslijedili od prvog čovjeka Adama, koji je došao sa zemlje, i dati nam život u drugog čovjeka, Kristu, Gospoda, koji je došao sa neba. U samom temelju svoje osobe Bog je ljubav. Uistinu, Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenog sina, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. On želi da te spasi. On želi zagrli ovaj grad. Veoma lijepo pjeva vaš sin, pjevač Berim Butrović, jedan od mojih omiljenih pjesma. Rijeko ljubavi, zagrli ovaj grad. I dalje, u ljubavi je spas. Bog zaista želi da zagrli ovaj grad i lično tvoj život. Spasenje je u njegovoj ljubavi. Jednog dana će ova posebna rijeka za nas presušiti, ali Bog obećava da će onima koju vjeruju dati vječnu rijeku svog duha koju može svjedočiti vašim srcima koliko on vas voli. Bog te nije zaboravio, moj prijatelj. Bog nije zaboravio Konjic. Bog nije zaboravio Bosnu i Hercegovinu. U prekrasnom Brdu u Mostaru imamo slogan BiH volim te. Ali ja želim da ti danas znaš da na mjestu višem od brda u Mostaru, u srcu Gospoda, koju sjedi na prijestolju, njegov glas odjekuje Bosna i Hercegovina volim te. I on poziva tvoje lično ime volim te. Ovaj Isus, kojeg sam vam danas propovijedao, se usudio da proglaši za sebe:
ja sam put, istina i život. Niko ne prelazi Ocu osim preko mene. Da završim, ako si ti jedan od onih čiji je najdublje pitanje srca šta je istina, dozvoli da predložim da je istina nije filozofski, religijski ili intelektualni koncept. Istina je jedna osoba koja vas danas poziva da ga upoznate i sretnete, rekavši, vi ćete spoznati istinu i ona će vas osloboditi. Tada nećete više imati pitanja. Kao njegov sljedbenik, svjedočio sam vam za istinu. Ko je za istinu, sluša njegov glas.